Pozdrav iz studija Glas Amerike ovdje u Washingtonu. Ja sam Ivica Puljić. Prva tema zove se NATO savez i Sjedinjene Države. Američki ministar obrane Robert Gates u govoru pred Sveučilištem za nacionalnu obranu u Washingtonu ukazao je na temeljne slabosti NATO-a i kritizirao demilitarizaciju Europe. Gates je kazao kako je Afganistan ukazao na temeljne slabosti u NATO savezu koji mogu ugroziti njegovu održivost u suočavanju s budućim sigurnosnim prijetnjama. Ukazao je na veliki problem u slabom finansiranju NATO-a koji se brojne američke administracije bezuspješno pokušali popraviti. Nakon desetljeća uspjeha u sprječavanju zbijanja sukoba na europskom kontinentu, zemlje članice NATO saveza su propustile modernizirati svoje vojske, oslanjajući se umjesto toga na superiornu vojnu moć Sjedinjenih Država. Sve to treba biti poziv za buđenje, jer NATO treba ozbiljne, dalekosežne i hitne reforme za rješavanje krize koja je stvarana godinama, rekao Robert Gates, koji uputio i pohvale saveznicima u NATO zbog slanja većeg broja vojnika u Afganistan s 30 prošlog ljeta na 50 tisuća ove godine. Najveća prepreka za oporavak američkog gospodarstva je stopa nezaposlenosti koja iznosi 9,7%. Međutim, u poljoprivredi, energetskoj industriji i rudarstvu ima posla. Uskoro bi moglo biti novih radnih mjesta i u industrijskim centrima poput Ohaja i Južne Karoline i Indijane. Nakon toga zaposlenost bi se mogla povećati u tehnološkim centrima poput Bostona, San Francisca i Seattle. Krajem godine čak bi se mogla otvoriti radna mjesta u trgovini, hotelima, putničkim agencijama. Naravno, ovo su samo predviđanje ekonomskih stručnjaka, Sena želi da to postane i realnost, te se danas očekuje usvajanje novog zakona o zapošljavanju kojeg podržavaju, pazite ovo, i demokrati i republikanci. No stručnjaci kažu da se i u najboljem slučaju do 2013. godine neće moći otvoriti više od 8 milijuna radnih mjesta koliko ih je izgubljeno tijekom recesije. Joe Ryan je u ovoj kući od svog rođenja, ali vjerojatno neće u njoj ostati još dugo. Razlog, njen je suprug izgubio posao 2008. godine i otplata zajma za kuću je postala problem broj 1. Zato nekoliko mjeseci nisu plaćali osiguranje koje je obavezno za kuće vlasnike i koje zapravo zaštite i njima i bankama od neke prirodne katastrofe. Onda su zbog neplaćanja osiguranja počela stizati upozorenja od Chase banke koja im je dala zajam. Sljedeći korak je bilo uvođenje novog osiguranja koji košta duplo ne više nego prethodno. Pošto je banka nametnula novo osiguranje, ona dobiva od osiguravajuće kompanije 15% na ime provizije. Chase banka je inače u prošloj godini zaradila 11 milijardi 700 milijuna dolara. Ali milosti nema i obitelj Joy Ryan sada mora plaćati mnogo skuplje osiguranje, iako ni ono prethodno jeftinije više nisu mogli. Krajnji rezultat će najvjerojatnije biti ovrha i gubitak kuće. I dok na stotine tisuća obitelji poput ove koju smo vidjeli ne može plaćati ni kredit za kuću, na Wall Streetu su glavna tema bonusi, kako ne bi bili, kada je početkom godine isplaćeno više od 20 milijardi dolara u bonusima, što znači za 17% više nego u prethodnoj godini. Profit financijskih institucija na Wall Streetu iznosi 55 milijardi dolara. Nezaboravljeno, u prošloj godini je financijski sektor dobio vladinu pomoć u zajmovima od nekoliko stotina milijardi dolara kako bi preživio. To praktično znači da su tu pomoć dobili od američkih poreznih obveznika, poput obitelji Joy Ryan, koja sada gubi kuću zbog nepovoljnih uvjeta zajma. Od utakmica NBA lige izdvajamo pobjedu Los Angeles Lakersa protiv Memphis Grizzlija 99-98. Zapravo je ovo priča o Kobe Bryantu, koji nije igrao zadnjih 5 utakmica zbog ozljede lijevog zdoba, ali zvijezda LA Lakersa nije propustila priliku za još jedno majstorsko finale utakmice. Bryant je ubacio 32 koša, uključujući i pobjedničku tricu 4 sekunde prije kraja. Prvo je Kobe ubacio tricu 54 sekunde prije kraja, čime je poravnat rezultat na 96-96. Kada se igra nastavila, Bryant, koji je postigao 9 posljednjih koševa Lakersa, primio loptu od Lamara Odoma i zabio pobjedničku tricu. Ali više od toga, Bryant je veliki igrač koji odlučuje utakmice, a njegovi suigrači znaju kome treba dati loptu kada pada odluka o pobjedniku i poraženom. To je to za danas. Mnoga hvala. Vidimo se sutra. Doviđenja.